Lijep pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal Kuhajmo zajedno. Danas ću vam pokazati kako ja radim burek sa tikvicama i sirom kako bi bio sočan i mastan kao da ste ga kupili u pekari. Za nadjev će nam trebati 3 srednje ili 4 manje tikvice. Ja imam srednje pa ću raditi sa njima. Najvažnije je reći da za bureke uzmete mlade tikvice ili špinat jer im treba manje termičke obrade kako bi se skuhali. Kada smo izribali tikvice, posolit ću ih sa 2 žličice soli, promiješati i pustiti 10 minuta da puste vodu. Evo dok čekam da tikvice puste vodu, napravit ću ostatak ovog klasičnog nadjeva. Stavit ću u drugu zdjelu 2 jaja, pola kilograma svježeg kravljeg sira, 2 decilitra kiselog vrhnja i 1 žličicu soli. Sada ću sve ovo dobro izmiješati da se sjedine svi sastojci, da se pomiješa sol i da usitnim ovaj sir kako ne bi imali prevelike grudice u našem bureku od sira i tikvica. Kada je prošlo 10 minuta, vrijeme da iscijedimo tikvice od viška vode i stavimo ih u ovaj nadjev koji smo napravili od sira, jaja i vrhnja. Evo kad smo iscijedili tikvice, dodali u drugi dio nadjeva, sve ćemo to dobro promiješati i neću više dodavati soli zato što sam unaprijed računao da će sa vodom otići jedan dio soli iz tikvica i onda sam unaprijed dodao više i sad to više ne treba dodatno soliti, će biti zaista savršeno slano, baš kako treba biti. Prije nego što počnem slagati burek, ostalo je još samo da napravimo mješavinu za premazivanje kora i to ću napraviti od 1 decilitar ulja i 1 decilitar mineralne vode. Možda će vam se činiti da je previše ulja, ali jufke vole masnoću da bi ispala onako žute i hrskave. Na kraju ćemo baš kao u pekarama iscijediti višak. Sad ću vam pokazati kako da najbrže i najjednostavnije složimo ovaj burek. Uzeo sam 2 kore i njih ćemo međusobno namastiti. Međutim, da bi izbjegli odvajanje kora pa da onda je problem njih opet vratiti nazad nakon što se navlaži prva kora, ja ću samo ovako podignuti gornju koru i jako lagano i jako nježno navlažiti ovu donju koru. I moramo paziti da ne bi pretjerali sa količinom tekućine, pošto su i tikvice, sir isto jako vlažni i to će se onda sve raskvasiti i raspošći nam se kore. Sad ću vratiti tu koru gore i donji kraj jednako tako povući gore, jako lagano namastiti, jako lagano sa ovom mješavinom mineralne vode i ulja, ne pretjerivati, tako i vratiti ovu koru dole. Evo ga, to je to. Sad kada imamo spremne kore, uzet ću nadjev i stavljati oko 3-4 žlice nadjeva gore. Međutim, neću koristiti žlicu, već vilicu ili viljušku, ovisno kako vi kažete, odakle ste. I sa viljuškom, vilicom ću stavljati nadjev kako ne bi zagrabio i višak tekućine koje su tikvice još pustile nakon što smo ih ocijedili. Kad smo stavili nadjev ovako na krajeve, da nam krajevi ne bi bili prazni, onda ćemo jednostavno razbaciti taj ostatak 3-4 žlice malo tu, malo tamo na ostatak kora. Evo, to je to. Sada ću te kore jednostavno zamotati ovako. Budite brzi. To je vrlo važno naglasiti, budite brzi, znači nemojte čekati puno da vam se ne bi kore napile tekućine jer će se onda raspasti ovdje, nećete ih moći uopće motati. Evo ga. Složili smo prve 2 kore i njih ću ovaj preklop uvijek stavljate dole. Taj preklop stavite dole, uzet ću kore i jednostavno smotati u puž. Evo ga. Evo, to je to. Savršenstvo. Sada ću dalje, vidjeli ste kako to ide brzo, sada ću jednostavno dalje slagati dok ne napunim cijelu tepsiju i pokazat ću vam kako to izgleda na kraju i šta dalje moramo raditi. Ovaj recept definitivno je lakši, bolji nego sa domaćim korama za one koji dođu na moj kanal pa kažu lako tako, ajde napravi domaće kore. Imate na mom kanalu i recept sa domaćim korama, znam vučija kore, sve to nije to
nije u tome princip, nego da napravimo nešto brzo i jednostavno za one ljude koji nemaju vremena ili nemaju umijeće da razvlače svoje domaće kore. Smisao ovih mojih recepata je da pokažem da se sa kupovnim korama, ako znate što radite, može napraviti jednako, ako ne i bolje, nego sa domaćim korama. I evo kad sam složio burek, on izgleda ovako. Trebalo mi je nekih bratu možda 10 minuta za složiti ovu tepsiju bureka. Vrlo jednostavan recept, mislim da ćete svi shvatiti. Za kraj, prije samog pečenja, moramo još premazati ove kore sa našom mješavinom mineralne ulja kako ne bi ove kore od gore zagorile. Znači možda ima dovoljno tekućine unutra, međutim izvana su sve kore naravno suhe. Kako nam je ostalo ovdje najviše ulja u ovoj mješavini, jer ulje ide uvijek na površinu, taman će nam dobro doći da premažemo ove gore kore sa tim uljem koji će spriječiti da nam kore gore i bit će onako žute kao zlato, kao dukati. Neću biti lažno skroman, znam kako predivno izgleda ovaj burek. Probajte vi ovaj recept. Burek sam pekao 45 minuta na 200 stupnjeva. Do gledanja i dobar tek!